Maja Marinković nije se oglašavala otkako je diskvalifikovana iz realitija zadruga, nakon što je nasrnula na Filipa Cara. Posle informacija koje su se pojavile u javnosti, da je Maja navodno na psihijatriji, Marinkovićeva je to oštro demantovala i istakla da joj je potreban odmor. Nisam u bolnici, dobro sam, sve je u redu, ali mi treba mir i odmor od svega, rekla je diskvalifikovana Maja. Podsjetimo, Maja je diskvalifikovana nakon što je nekoliko puta nasrnula na Filipa cara, 1. januara i izvedena sa imanja. Potom je stiglo pismo kako je diskvalifikovana, te da će televizija Pink pokrenuti sudski postupak i tužbu u vrednosti od 50.000 evra zbog potpisanog ugovora. Prema saznanjima Marinkovićeva se nalazi u iznajmljenom stanu na Crvenom krstu, koji je rentirala par mjeseci. Pred ulazak u zadrugu, Maja je u stanu već dva dana i izlazi samo kada je to neophodno. A koliko ju je sramota od svega što je učinila u realitiju, svedoče komšije koje su je srele.